Prema podacima Državnog zavoda za statistiku, 10% svih ukupno zaposlenih u Hrvatskoj nalazi se zaposlenih u sektoru drvne industrije i šumarstva i pripadajućim sektorima, što znači da je to izuzetno velika brojka i da moramo učiniti sve kako bi zaštitili ta radna mjesta, ali isto tako kako bi kroz aktivnosti koje provodimo sačuvali visoku kvalitetu naših šuma i njihovu multifunkcionalnu ulogu. Zbog toga mi je izuzetno drago da sam uspjela ostvariti suradnju sa Hrvatskim drvnim klasterom, sa različitim znanstvenim i stručnim institucijama koje prate taj sektor, ali sa malim poduzetnicima i obrtnicima kojima su oči uprte upravo prema Hrvatskim šumama, jer su oni cijelo ovo vrijeme smatrali da način raspodjele sječke, način raspodjele biomase nije pravedan, a znamo da su oni u stvari ponekad jedini poslodavci u ruralnim sredinama. Stoga ako želimo sačuvati život u ruralnim sredinama, ako želimo tamo sačuvati radna mjesta, s jedne strane naravno moramo podupirati obiteljska poljoprivredna gospodarstva, a s druge strane moramo podupirati obrte i male poduzetnike koji rade u drvnom sektoru, jer oni u stvari ne samo da štite šume, nego i otvaraju nova radna mjesta. Ovdje su danas uz mene kolege zastupnici u Europskom parlamentu koji će predstaviti iskustva u svojim državama članicama na koji način se tamo gospodari sa šumama, jer ono što smo mi uspjeli učiniti jest da smo zadržali nadležnost nad šumama u rukama država članica. Bilo je pokušaja nekih koji su to htjeli dići na europsku razinu iz razno raznih razloga. Dakle, ovdje je danas Hanut Akula koji dolazi iz kluba liberala, koji dolazi iz Finske, a znamo da je Finska doista zemlja koja može podijeliti svoje iskustva u upravljanju šumama, Norbert Linz koji dolazi iz Njemačke, koji je ujedno bio izvjestitelj za LULUCF izvješće i koji je usvojio moj amandman na to izvješće, čime smo za Hrvatsku dobili iznimku i priznato nam je ono razdoblje u kojem je Hrvatska bila okupirana, u kojem nismo mogli gospodariti svojim šumama, ali i za period nakon rata, jer znamo da i danas, nažalost, imamo tisuće i tisuće hektara koji su pod minama. Dakle, prijedlog komisije bio izuzetno štetan i u stvari amandman koji sam ja uložila i tražila izuzeće za Hrvatsku je uz njegovu potporu i usvojen. Ovdje će biti i predstavnici Europske komisije iz DG Agria i DG Energy, jer želimo razgovarati i o tome kako u stvari na najbolji mogući način iskoristiti to naše članstvo u Europskoj uniji. Do 2020. godine na raspolaganju imamo, dakle naravno kao cijela Europska unija, 8,2 milijardi eura za šume, za znanost, za inovaciju, za mehanizaciju, za upravljanje i evo, nakon 4 godine članstva ja bih voljela da počnemo koristiti ta financijska sredstva, tako da vjerujem da ova razmjena iskustava danas će biti korisna i za obrtnike i poduzetnike koji su ovdje došli, za predstavnike Hrvatskih šuma kao javnog poduzeća, za članove drvnog klastera Hrvatske poljoprivredne komore, za sve stakeholdere, kako bi čuli iskustva iz drugih država članica, kako bi čuli ono što komisija i dakle, institucije na razini Europske unije imaju osigurano za taj sektor i kako bi to na najbolji mogući način iskoristili.